Ako ste u dilemi koje đubrivo da koristite i čime da prskate svoje zasade kako bi imali bolji rod, iz preduzeća AgroUnik vam preporučuju Slavol, organsko mikrobiološko đubrivo za prihranu ratarskih i povrtlarskih kultura i cvijeća. To je tečno mikrobiološko đubrivo bez hemijskih dodataka, stimulator je rasta i pozitivno djeluje na biljke, zemljište i životnu sredinu. Krenula su i prskanje pšenice i to fuzariozni tretman gdje možemo da koristimo Slavol zajedno sa fungicidima protiv zaštite od fuzarijuma. Doza primjene Slavola je 7 litara po hektaru i može da se miješa sa fungicidima. Također krenula su i korektivna prskanja u kukuruzu i soji. Naravno, možemo Slavol i tu da koristimo. Također, doza primjene je 7 litara po hektaru. U kukuruzu možemo da ga miješamo zajedno sa herbicidima koji idu sad od 4. do 6. pera. I kod korektivnih prskanja soje Slavol također možemo koristiti zajedno sa herbicidima i to od 1. do 3. troliska soje, a doza primjene je 7 litara po hektaru. Također, Slavol utiče i na oporavak biljke ukoliko je pogođena nekim stresogenim faktorima, primjera radi nepovoljnim vremenskim prilikama. Za te situacije firma AgroUnik nudi i Amiksol preparat na bazi prirodnih biljnih aminokiselina koje pomažu biljci da prevaziđe stanje stresa. Koristi se na taj način što se biljke tretiraju 2 do 3 litra aminokiselina po hektaru. Također, može da se kombinuje Amiksol sa svim insekticidima, fungicidima i herbicidima. Također može da se miješa i sa Slavolom. Idealna neka kombinacija bila bi 5 litara Slavola i 1 do 2 litra Amiksola. Proizvode Slavol i Amiksol možete nabaviti u svim poljoprivrednim apotekama širom Bosne i Hercegovine. Efekti primjene Slavola kao mikrobiološkog đubriva su poboljšano usvajanje hranjivih elemenata iz zemljišta, zatim povoljno uticanje na cvjetanje i oprašivanje, te povećavanje lisne mase biljke. Osim naše zemlje, preduzeće AgroUnik posluje u Srbiji, gdje joj je i sjedište, zatim Crnoj Gori, Hrvatskoj, Makedoniji i Bugarskoj.